U Novom Pazaru danas vlada muk, tuga i nevjerica. Grad koji je uvijek znao da se raduje i da dijeli ljubav, danas plače za djevojčicom čije je ime svima bilo simbol dobrote i osmijeha, Merijema Mustafić, kćerka Faruka i Almase, učenica osnovne škole Vuk Karadžić. Iznenada je preminula u 12. godini života. Nije bolovala, nije bilo znakova da nešto nije u redu. Večer prije tragedije samo je rekla da je boli glava. Roditelji su odmah reagovali, odvezli je u bolnicu, ali mlado srce, čisto kao suza, prestalo je kucati. U trenu život jedne porodice se srušio. U trenu cijeli Novi Pazar izgubio je dio svoje duše. Vjeroučitelj Asmir Hodžić oprostio se od svoje učenice riječima koje su slomile srca hiljadama ljudi. Draga moja učenice Mejrem, sjećam se tvog osmijeha, tvoje blagosti, tvoje iskrene dječje duše. O dušo smirena, vrati se Gospodaru svome zadovoljna i njemu ugodna. Uđi među njegove robove i uđi u njegov dženet. Njegove riječi preplavile su društvene mreže, svuda su suze, svuda su molitve. Drugovi iz škole donose cvijeće, crteže, poruke, sve što mogu, da makar na trenutak olakšaju bol koju osjećaju. Njena klupa sada je prazna, ali duh te male djevojčice, njen osmijeh i dobrota ostaće zauvijek u srcima onih koji su je poznavali. U gradu koji zna šta znači bol, ali i zajedništvo, ljudi šapuću, kada dijete preseli, cijeli grad plače. I stvarno, cijeli Novi Pazar danas plače. Dženaza će se klanjati u četvrtak, 13. novembra na Gazilaru, a hatma u porodičnoj kući Mustafića neka milostivi Allah podari sabur njenim roditeljima, snagu njenoj porodici i svjetlo dženeta njenoj plemenitoj, djetinjoj duši. Merijema je otišla, ali će njen osmijeh zauvijek obasjavati Novi Pazar.